Tako je, dvostruki osvajač na Australian Openu, Grand Slam u muškim i mješovitim parovima, malo prije sletio u Zagrebu u zračnu luku i evo odmah u mome društvu, gospodine Paviću, prije svega čestitke na osvojenim trofejima. Evo kakvi su prvi dojmovi i kakav je osjećaj osvojiti dva naslova? Hvala lijepo prije svega. Osjećaj fantastičan, presretan sam sa svime time. Malo još nisu slegli domov i nisam svjesna šta sam točno ostvario, ali malo po malo to dolazi na svoj i postane svjesniji da je ovo velika stvar. Još nas, naravno nas i javnost cjelokupno zanima, izbornik Krajan je rekao da nažalost ne želite igrati za reprezentaciju. Zanima nas je li to točno, kako je vaše gledište oko tog problema? Pa, ko sam pročitao izjavu, izbornik Krajan je izjavio da me zvao konstantno svaki put za sve susrete, što je daleko od istine. Ja nikakav poziv nisam dobio zadnje 3 godine, od 2014. do 2017. godine. I zadnji put je istina da sam dobio poziv koji je više bio na inicijativu i poticaj nekih drugih osoba s kojima se sjelo i provalo razgovarati i riješiti taj problem koji postoji. Ali s moje strane je to sada završena priča, nažalost, i dok je izbornik Krajan kapetan Davis Cup reprezentacije, ja nažalost neću biti tamo. I za kraj kratko, kakvi su sada planovi, pretpostavljam prvo odmor? Pa, kratki odmor, provesti neko vrijeme u Zagrebu, otići doma isto u Split, provesti neko vrijeme s obitelji, proslaviti nekako ovo, mislim da bi bio red da se proslavi kako treba i onda dalje na turnire opet. Super, hvala vam na razgovoru, gospodine Pavić, i sretno dalje. Hvala. Evo, čuli ste, dakle, poštovani gledatelji, dvostrukog osvajača naslova na Australian Openu. Toliko za sada iz zračne luke Franjo Tuđman.